Varaždinska druga osnovna škola je jedna od rijetkih škola u svijetu koja na svom krovu ima zvjezdarnicu, koja je nefunkcionalna zbog nedostatka odgovarajuće opreme. Opreme u ovoj školi duge tradicije nedostaje za moderniju nastavu iz tehničkog odgoja. Zahvaljujući projektu Full Steam Ahead, to će se u idućim mjesecima promijeniti, jer uz 3,3 milijuna kuna bespovratnih sredstava urediti će se nove učionice u kojima će se odvijati edukacije za djecu, ali i za učitelje, za unaprijeđena obrazovna područja vezana uz STEM, najavljeno je na početnoj konferenciji ovog projekta. Mi smo prije svega presretni da su naši partneri u stvari prepoznali nas i našu potrebu za osuvremenjivanjem. Mi smo škola prilično dobro opremljena, kao na kraju krajeva i gotovo sve gradske škole, ali naša oprema je zastarjela. Živimo u svijetu izuzetno brzih promjena, kako promjena načina života, tako i brzine razvoja tehnologije. Trenutno financijski nismo u stanju pratiti taj razvoj i zato nam je ovaj projekt zaista došao onako kao naručen i evo veliko ponavljam hvala partnerima, pogotovo kolegi Šatenu koji nam je ovo sve skupa i omogućio. Mi smo objeručke prihvatili ovaj projekt, svjesni toga da djeci moramo nuditi nešto novo. Škola smo koja silno puno radi na toleranciji, međuljudskim odnosima, građanskom odgoju, ali ovaj STEM dio, odnosno naš STEAM dio koji smo prijavili, tako je, s tim, stvarno traži od nas da krenemo punom parom naprijed, jer polako nas djeca gaze, traže više, a mi im to trenutno ne možemo dati. U projektu su se ujedinili škola, Varaždinski fakultet organizacije informatike i norveški partneri. Prvi korak u stvari ove škole da napravimo ovaj veliki iskorak u cijeloj priči od, kažem, te zvjezdarnice multifunkcionalnog prostora, 4 kurikuluma nova koja će se razviti za razvoj računalnih igara, za robotiku, za astronomiju, kako se zove, i za 3D ispis, znači makerspace nekakav koji će se napraviti. Izradit će se, kako se zove, sustav za praćenje meteorita koji će biti uz ovu, kako se zove, zvjezdarnicu. I isto tako izradit ćemo nekakve kognitivne agente na Fakultetu organizacije informatike, tipa one naše barice koje će razgovarati sa učenicima sa poteškoćama. Tako da vjerujem da će biti izrazito interesantno. Najveći problem su nam radovi, znači da završimo te radove, pogotovo uređenje tog podruma, odnosno tog multifunkcionalnog prostora, ali već računamo da od sljedeće školske godine bi mogli, kako se zove, početi izvoditi neke od tih predmeta. U razvijanju STEM kompetencija i učenicima i učiteljima, te u digitalnoj transformaciji škole pomagat će stručnjaci svoja. Fakultet organizacije informatike će u biti dati mentore za sve učitelje koji će kreirati nove kurikulume, koji će organizirati zimske škole, koji će raditi na tim radionicama i osim nas i norveški partner isto tako, pogotovo za ovaj dio vezan uz zvjezdarnicu, obzirom da to nije baš stručan za astronomiju, ali za ove informatičke i tehničke stvari ćemo mi u svakom slučaju dati stručnjake i za edukacijski dio. Projekt će potrajati do travnja 2024. godine. 3,3 milijuna kuna i to 100% bespovratnih sredstva stvarno nije mali iznos. Zahvaljujem se i drugoj osnovnoj školi i FOI-u i našim norveškim partnerima koji su zajednički osmislili ovaj objekt, koji će popraviti IT, ne samo IT, znači cijelu STEM infrastrukturu druge osnovne škole. Tu će biti i učionice za robotiku, tu će biti multifunkcionalne dvorane, bit će nova zvjezdarnica sa novim teleskopom. Djeca će dobiti od malih nogu priliku opredijeliti se i naučiti STEM vještine. U idućoj školskoj godini u Varaždinskoj drugoj osnovnoj školi nastavu će pohađati ukupno 701 učenik, a dio će njih stjecati nova znanja o dizajnu igara, robotici, 3D ispisu i astronomiji. Projektom je obuhvaćeno 200 učenika. Naravno da projekt kad bude gotov, on će se, rezultati projekta protegnut će se na apsolutno sve učenike u školi i većinu učitelja, nadam se. Imamo obuhvaćeno, dakle, učenike sa posebnim potrebama, imamo obuhvaćene učenike sa nadarenim mogućnostima, jel? I naravno učenike koji imaju poteškoće u učenju. Tako da vjerujemo da ćemo za sve njih omogućiti taj jedan suvremeni način izobrazbe i na kraju krajeva vidjeti i napraviti jedan eksperiment, da li uopće i
jesmo li uopće krenuli u dobrom smjeru da takav način poučavanja pomaže učenicima u savladavanju zahtjeva, gradiva, ishoda. Projekt Full STEM Ahead ili u prevodu punom parom naprijed financira se u okviru poziva jačanje STEM vještina u osnovnim školama i razvoj regionalnih znanstvenih centara za osnovnoškolski odgoj i obrazovanje u STEM području Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije.